Brodska bolnica nastavlja s nizom stručnih simpozija i predavanja. Ovoga puta na red su došle medicinske sestre. Ovaj cijeli simpozij je napravljen povodom Međunarodnog dana sestrinstva. Tako da u svakoj bolnici, u svakom segmentu zdravstva, sestre osim liječnika imaju važnu ulogu u cjelokupnom procesu liječenja. I njihova edukacija, njihove nove spoznaje su jednako važne kao i naše. Taj rad je timski, a mi godinama nastojimo širiti znanost u ovoj bolnici i održavati i stručnost i znanost. I upravo, s obzirom da smo već imali 31 osobu iz Slavonskog Broda, znači koje su završile fakultet sestrinstva, svakako smo odlučili da povodom ovog dana sestrinstva označimo to na taj način da pokažemo neke od tih radova koji su bili diplomski, završni radovi na diplomskom studiju sestrinstva i na preddiplomskom studiju. Upravo zahvaljujući tome mi, odnosno drugi djelatnici u općoj bolnici dr. Josip Benčić, i možemo stremiti ovim sofisticiranijim, naprednijim metodama rada i pružanja zdravstvene usluge, upravo zbog toga što imamo ovako jednu široku, krasnu, stručnu, znanstvenu bazu koje naše sestre održavaju. Najkompliciraniji operacijski zahvati ili svakodnevno funkcioniranje svakog odjela i službe u bolnici ne bi postojalo bez nemjerljivo vrijednog rada medicinskih sestara i tehničara. Sestre su u biti 24 sata uz bolesnika. One trebaju vidjeti svaku promjenu koja se dešava na bolesniku, evidentirati svaku tu promjenu i naravno pozvati liječnika da bi na vrijeme pacijenta se moglo zbrinuti i napraviti intervencija koja je potrebita u tom trenutku. Za medicinske sestre i tehničare posao koji rade više je poziv nego radna obveza. Potvrdit će to i Ena koja je trenutno na studiju u Novoj Gradiški. Osmijeh tih ljudi svakodnevni koji viđaš i ta podrška koju međusobno si pružamo između pacijenata i mi samih je ono što me ispunjava i ispuni moj dan na kraju svega i taj osjećaj da sam pomogla nekom. Barica Stanić nakon dugog radnog staža odlučila se također korak dalje u karijeri, a to je titula magistrice sestrinstva. Ja sam višu školu također završila uz rad, znači preddiplomski tad bio u Osijeku, putovala se u Osijek i to je tad bilo opterećenje raditi u smjenama, putovati, studirati. Ovo je sada isto bilo naporno, ali nama to bilo super jer smo bili u svojoj matičnoj kući, bili smo blizu svojih obitelji, trebalo je puno truda, ali s obzirom da su danas izazovi na poslu takvi, da je medicina napredovala, da jednostavno moramo pratiti trendove kako prate liječnici, tako i mi kao njihovi suradnici u medicinskim timovima, potaklo je mene kao i moje kolegice da upišemo taj diplomski studij. I zato je Brodskoj bolnici u postizanju viših standarda danas desna ruka Osječko sveučilište i mogućnost studiranja i stažiranja u Osijeku, Novoj Gradiški i Slavonskom Brodu. Ovo što imamo, ova dva studija, dakle do diplomski i diplomski u našoj županiji, ja mislim da bi svi mladi studenti trebali doći pogledati s kojim motivom i s kojom snagom te sestre dolaze na ta predavanja poslije noćnih smjena, nakon napornog rada, putuju, ostaju, ulažu. Prošle godine sam se jako ugodno iznenadio na danima bolnice, na sestrinskim predavanjima, da je to jedna kvaliteta, rekao bih, vrhunska, sveučilišna, jedna kvaliteta predavanja i znanja i energije uložene u to, koja je, dakle, definitivno na evropskom nivou. Danas je zapravo nastavak uspješne suradnje, dugogodišnje uspješne suradnje koja je započeta 2003. godine između Medicinskog fakulteta u Osijeku i Opće bolnice dr. Josip Benčić. Danas je ovo izražena suradnja između Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo i Opće bolnice dr. Josip Benčić. Prvo je početo sa suradnjom doktorima. Ta suradnja je došla, ja mogu reći, na najviši nivo, a danas je to prešlo i na sestre, što je jako lijepo, jako važno, jer sestre su značajni nositelji, značajni faktor u liječenju i zdravstvenoj njezi oboljelih osoba. I dok je nekada u Slavonsko-brodskom bolničkom sustavu bilo tek 6 viših sestara, posljednjih 10 godina veliki dio njih odlučuje se na nastavak školovanja. U bolnici je danas 113 prvostupnica sestrinstva te 25 magistara i taj broj raste iz godine u godinu. Sestrinstvo ide jednim velikim korakom prema napred. Već u Hrvatskoj imamo docente sestrinstva i imamo sestre koje se nalaze na doktoratu.
što je vrlo pozitivno, vrlo dobro i nadam se da će sestrinstvo biti samostalna profesija u budućnosti.